Mostarsko-duvanjski biskup, Trebinjsko-mrkanski apostolski upravitelj Ratko Perić, povodom božićnih i novogodišnjih blagdana, uputio je svoju iskrenu čestitku. Biskup je uz čestitku progovorio o Isusu Kristu, Mariji, Josipu, anđelima, pastirima, mudracima, krvnicima i bjeguncima, te na samom kraju o ljudskom odnosu s Bogom danas. Sretan Božić 2015. i čestita nova godina 2016. Poštovani gledatelji i slušatelji, dragi vjernici, ako gledamo cijeli Isusov život, uočavamo dva čina. Prvi je božićni ciklus utjelovljenja i rođenja, a drugi je ciklus Uskrsa, otkupljenja. Pali čovjek živi daleko od istine, od pravde, od ljubavi, milosrđa i mira. To jest živi u laži, u nepravdi, mržnji, nemilosrđu, ratu i grijehu. Bogo čovjek u krvi otkupljenja i spasenja, a ljudi u krvi mrcvarenja i uništenja. U božićnom ciklusu susrećemo se s nekoliko likova, osoba. Isus Krist, glavni je lik cijele božansko-ljudske drame, Sin Boži, pravi Bog od pravoga Boga. Poslušan Ocu, silazi s nebesa, utjelovljuje se po Duhu Svetom. Rađa se od Nazarećanke kao dijete u Betlehemu, raste u krijeposti i mudrosti pred Bogom i ljudima. Marija, po Gabrijelovu navještenju, osjenjena Duhom Božim kao nijedna žena na svijetu, postaje majkom i bogorodicom, a ostaje djevicom. Rađa sina kao i svaka druga majka na zemlji. Uza zvuke vojske nebeske, ugošćuje bez igdje ičega i pastire i mudrace. Samo im pokazala dijete najveći mogući dar. I oni uzvratili uzdarjem, ponizno, mudro i s ljubavlju. A ona sve to pohranila u svoje srce zajedno s Josipom. Josip, zaručnik kao i drugi zaručnici, uzima Mariju za ženu, a nije mu supruga. Nije djetetu tjelesni otac, a jest više od oca. Sve po tajnoj naredbi Božjoj. Zajedno s Marijom sve poduzima da od neljudskih krvnika spasi spasitelja ljudi i neljudi. A on će spasiti svijet po svojoj krvi na križu, po svojevoljnoj smrti na Golgoti i po slavnom i jedinstvenom uskrsnuću iz groba. Anđeli, vjesnici prigodom začeća, glasnici prigodom rođenja božanskoga djeteta, naznačuju da je u utjelovljenju i rođenju dijete u rastu, nama ljudima nedostižna tajna, a u kući nam nazočan. Neistraživo tajstvo Božije, a bez njega ne možemo reći ni gospodin Isus. Pastiri, nadahnuti Božjim glasom, klanjaju se novorođenčetu povijenu gdje leži u jaslama. Časte Mariju i Josipa, pastiri se vraćaju slaveći i hvaleći Boga za sve što vidješe i čuše. Prvi radosni zemaljski navjestitelji spasitelja rodu ljudskom. Mudraci slijede čudnovatu zvijezdu ravno u kraljevu palaču u Jeruzalemu, a odatle u betlehemsku štalicu. Zlato novomu kralju, tamjan Božiću, plemenitu pomast za balzamiranje u smrti. Zvijezda ih vraća sigurnim putom u njihovu zemlju. Krvnici. Šalje ih krvožedni Irut, ubiti i kralja i kraljicu, da svoje krvavo kraljestvo razdijeli svojim kraljevićima. A novorođeni
neće ni da mu ponudiš sva kraljevstva svijeta i slavu njihovu. On hoće ljudska srca, a ne pustare i močvare. Bjegunci. Anđeo je jači, pa i usnu Josipovu, od svih naoružanih zločinaca. Izvlači presvetu obitelj noću iz Betlehema i vodi u daleki Egipat. Dijete spašeno. Krvoše zadjenuli mačeve u korice. Dijete se preko Jeruzalema, nema Iruda, vraća u Nazaret da nastavi rasti u milosti i mudrosti do punine. Tako nekada. A kako je danas Bog djelatan u vremenu i prostoru? Mi s Bogom, Bog s nama. U posljednje smo se vrijeme naslušali i nagledali zavodničke fraze nikad s Bogom, samo doviđenja. Od filma preko pjesama do mladenačkih fora. A nije to istinito. Kako se god reklo, napisalo i protumačilo. Jer mi smo uvijek s Bogom i Bog uvijek s nama. I na polasku i na dolasku i u kućnom kutu i na svakom putu. Mi smo s Bogom da ga spoznamo i ljubimo, da mu služimo i tako u nebo dođemo. Mi smo s Bogom jer u njemu živimo, mičemo se i jesmo. Mi smo s Bogom, od njega nas ne može odvojiti ni smrt ni život. Mi smo s Bogom, poštujući Božju zapovjed, ne uzimaj imena Boga svoga uzalud. Mi smo s Bogom jer se Bog ne da izrugivati. Što tko sije, to će i žeti. Doista tko sije u tijelo svoje, iz tijela će žeti raspadljivost, a tko sije u duh, iz duha će žeti život vječni. Mi smo s Bogom jer svima nam je stati pred sudište Božije, Bogu dati račun. Bog se nije uzalud rodio, a još manje patio, podnio smrt i osvanuo uskrsnuću. A pogotovo je s nama Bog Emanuel da nas učini dionicima svoga božanstva. Neka je svima Božić radostan i ozbiljan, a nova godina cvala u pravdi i milosrđu Božijem.